nažalost, to je najveći dio sive ekonomije koji uopće egzistira. Nije stvar u papirologiji. U kojoj papirologiji? Vidite, imate upisnik obiteljskih gospodarstava. Vi ne morate biti u sustavu PDV-a. Ne morate biti upisani u upisnik. U upisnik ne morate biti upisani, niti u ARKOD. Kod nas je ARKOD i upisnik obaveza za one koji žele dobiti poticaj. Ne želim poticaj, ne želim se u to ništa upisati, ali ću se upisati u registar poljoprivrednih gospodarstava. Znači da dobijem papir, rješenje, da sam registrirani poljoprivredni proizvođač, OPG, dobijete svoj broj tržni. E vi praktički možete u Hrvatskoj prodavati bez fiskalne blagajne svoje proizvode, samo svoje proizvode. Znači na sajamskim mjestima, tržnicama i sl. Ako prodajete tuđe proizvode, znači ako je mreža koja prodaje tuđe proizvode, mora imati fiskalnu blagajnu i mora imati onda poslovanje, ne može biti OPG, nego mora biti ili neki DOO, ili zadruga, ili obrt, ili...